Lijep pozdrav svima. Da se predstavim, moje ime je Darko Hudi, ja sam po pozivu liječnik, po struci neurokirurg, voditelj sam Zavoda za neurokirurgiju Kliničke bolnice Dubrava. I u početku da kažem da nastojat ćemo i želim vas uvjeriti da ćemo pametno koristiti ova sredstva koje ste nam donirali. Ovo je naslov, dosta komplicirani naslov o projektu. Ovo razvoj složenih medicinskih uređaja koji će moći obavljati visokorizične medicinske postupke, medical device industry, ali u potpunosti izrađena u Hrvatskoj. Doprinos je medicini i znanosti u svijetu, a ponosni smo da je to u Hrvatskoj. Stvarat će se uvjeti za integraciju inženjera, odnosno politehničkih fakulteta i medicinskih fakulteta. Zahvaljujem se Adris grupi u ime Sveučilišta u Zagrebu, Medicinskog fakulteta, Kliničke bolnice Dubrava, Hrvatskog instituta za istraživanje mozga i Fakulteta strojarstva i brodogradnje. Hvala vam puno. Ono što želimo postići je razviti metodu kojom bi se iz krvi pacijenta pomoću sfingolipidnog profila moglo odrediti biomarkere i eventualno pomoći doprinijeti prevenciji moždanog udara, potencijalno prognostici, dijagnostici i eventualno čak i samoj terapiji moždanog udara.